Dobrodošli natrag na Get By putovanja, odnosno Kalosorizma. Danas ćemo vas provesti kroz autobusni kolodvor u Ateni, poznati kao autobusni kolodvor Kifisos. Ovo je glavno središte za sve koji žele putovati po Grčkoj autobusom. Bilo da istražujete otoke ili idete u neki drugi grad. Ova stanica je vaša početna točka. Pa krenimo. Autobusni kolodvor Kifisos poznat je još i kao autobusni terminal A nalazi se u predgrađu Peristeri, oko 5 km sjeverozapadno od centra Atene. Najprometniji je međugradski autobusni kolodvor u Ateni i pokriva oko 80% svih ruta. Dakle, čim stignete, primijetit ćete da je poprilično užurbano, odnosno uvijek je puno ljudi koji dolaze i odlaze. Ali ništa ne brinite, vrlo je jednostavno snaći se ovdje. Glavna dvorana ima niz šaltera gdje možete kupiti karte za različite destinacije. Samo pripazite na ekrane s rasporedima, koji se nalaze odmah iznad jer ćete tu pronaći najnovije informacije o polascima i dolascima. Za početak, kako uopće doći do autobusnog kolodvora u Ateni? Ako dolazite s aerodroma, autobus X93 dovest će vas direktno do Kifisos autobusnog kolodvora. A ako se nalazite u centru Atene, imate nekoliko opcija. Autobus 420 kreće s postaje Pireus, koja se nalazi na zelenoj i plavoj metroliniji, autobus 51 s postaje Metaxurieu, koja se nalazi na crvenoj metroliniji, i autobus 52 koji kreće s postaje Eleonas, to je plava metrolinija. Uz to, imajte na umu da svi ovi autobusi staju na Eleonas postaji na plavoj metroliniji. E sad, gdje kupiti karte? Naravno, možete ih kupiti direktno na kolodvoru, na jednom od šaltera. Ali ako ne želite čekati u redu i želite osigurati svoje mjesto na vrijeme, karte možete kupiti i online. U tom slučaju, samo trebate vozaču pokazati svoj QR kod. Također, preporučujem da dođete malo ranije, kako biste izbjegli žurbu u zadnji čas. Jedna od stvari koju volim kod ovog kolodvora je što ima veliki izbor hrane. Postoji nekoliko kafića i snack barova gdje možete pojesti nešto na brzinu ili popiti kavu dok čekate. I jedan savjet, probajte grčke kolače. Baš su ukusni. Tu je i mala trgovina u kojoj možete kupiti neke osnovne stvari za putovanje, poput vode ili grickalica. Ako imate više prtljage, a želite se malo prošetati, dobro je znati da je dostupna usluga čuvanja prtljage. Uz to, stanica ima uredne toalete i malu čekaonicu sa sjedalima. A ako putujete sa djecom, postoji i jedan kutak za igru. Peroni za autobuse su dobro organizirani i jasno označeni, tako da je pronalaženje autobusa jednostavno. Ako trebate pomoć, osoblje je ovdje zaista ljubazno i uglavnom svi govore engleski, pa se ne ustručavajte pitati ih ako vam nešto treba. Također postoje jasni znakovi na grčkom i engleskom jeziku, što definitivno olakšava snalaženje. Autobus iz Kifisos stanice voze do većine dijelova Grčke. Postoje čak i međunarodne rute prema zemljama kao što su Bugarska, Rumunjska i Njemačka. Za razliku od većine zemalja u Europi, u Grčkoj je autobus zapravo najpopularnije prijevozno sredstvo za putovanja, a ne vlak. I jedna brza napomena o smještaju. Nema hotela u neposrednoj blizini autobusnog kolodvora jer je to uglavnom industrijsko područje. Ja bih vam preporučila smještaj u Plaki, odmah ispod Akropole. Ovaj kvart je stvarno predivan, ali pobrinite se da se na vrijeme uputite na autobusni kolodvor. I za sam kraj imam par savjeta za vas. Kao i u svakom mjestu gdje ima puno ljudi, pazite na svoje stvari. Autobusni kolodvor u Ateni je općenito siguran, ali dobro je biti oprezan. Također, ako putujete kasno navečer, najbolje je držati se dobro osvjetljenih područja i imati napunjen telefon. I to bi vam bilo to od autobusnog kolodvora u Ateni. Bez obzira jeste li samo u prolazu ili upravo ovdje započinje vaša avantura. Ovo mjesto ima sve što vam je potrebno za bezbrižno putovanje. Hvala što ste gledali. Ne zaboravite lajkati, komentirati i pretplatiti se za još savjeta i vodiča za putovanje. Sretan put i vidimo se u sljedećem videu. Antio!